Istražujemo je li postojala opasnost od ruskih ratnih brodova u Jadranskom moru ili se samo radilo o skretanju pozornosti. A zbog ukrajinske krize širi se napetost i na Jadranskom moru duž talijanske obale. Mediji u Italiji objavili su kako su ruski ratni brodovi došli na sam ulaz u more i pokušali blokirati izlaz velikom američkom nosaču aviona Harryu Trumanu, koji je također na Jadranu. Uz američkog nosača aviona Trumana i svu prateću vojnu silu NATO-a na talijanskoj strani Jadranskog mora pojavili su se i ruski ratni brodovi. Dok talijanski mediji pišu o moćnoj postavi ruskih brodova na Mediteranu u svjetlu rata u Ukrajini, te o pokušaju blokiranja izlaza američkog nosača iz Jadranskog mora, Talijani jačaju svoje patrole. Na naš upit o tim aktivnostima blizu Hrvatske iz MORH-a odgovaraju da nadziru situaciju i u kontaktu su sa saveznicima. Zapovjedništvo HRM-a upoznato je s nazočnošću, to je s plovidbom brodova Ruske federacije Jadranskim morem. S obzirom na to da nije uočen ulazak brodova u teritorijalno more Republike Hrvatske, nije bilo ni razloga za reagiranja. Bez komentara je danas predsjednik države, šef Sabora, odgovara. Očito da se stvari pokušavaju zakomplicirati i u našem susjedstvu. Hrvatska je članica NATO saveza, daje punu potporu svim ostalim zemljama članicama NATO saveza. Brinemo se o svojoj sigurnosti, kaže. Nadzor je stalan, hrvatska vojska, hrvatska policija kontrolira naše granice u suradnji sa našim saveznicima i partnerima, činit ćemo to i dalje. Nikad niko nije uspio blokirati nosač zrakoplova, pa tako mislim da kolege iz Italije preteruju. Vojnog analitičara Ivicu Mandića te aktivnosti podsjećaju na doba hladnog rata, a dolazak ruskih snaga na Jadransko more ga ne čudi. Ništa posebno neobičajno da ratni brodovi dođu i gledaju vježbe druge strane. Ovo je na jedan način provokativno u smislu da se dođe tako blizu, ali nekakva prijetnja posebno udarnoj skupini nosača nije. Mislim da je ovo skretanje pozornosti sa nečega važnog što se dešava baš na terenu Ukrajine. Potez Rusa na Jadranu naziva glupom operacijom. Ti brodovi u onom trenutku kad bi ispalili da eventualno nekakvu raketu tog trenutka bi svi bili potopljeni. Vi se nalazite u jednom uskom moru koje se zove Jadransko i naprosto se u udaru zemalja NATO članica koje, znači čije obale oplakuje Jadransko more. Vi ste u jednom sedmiću. Uvjerava da hrvatske oružane snage imaju jasnu sliku i Jadrana i ruskih brodova, kao i mogućnost obrane u slučaju ugroze. Podsjeća da ni truma na Jadranskom moru nije slučajno. Talijanska vojska posljednja je 3 tjedna kroz periskope i nišane pratila rusku vojnu flotu u Jadran. Hvale se da su u koordiniranoj akciji NATO uspjeli otjerati 3 ruska broda koja su se pokušala približiti američkom nosaču aviona Truman. Hrvatska mornarica isto je promatrala, ali za razliku Talijana nisu djelovali, tvrde za RTL u Ministarstvu obrane. Analitičari pak umiruju, najvažnije je da nitko nije zapucao. Petra Mačić. 3 su ruska ratna broda ušla u Jadransko more. Dokaz su fotografije s podmornice koje je objavila talijanska La Repubblica. Na ulazu iz Jonskog mora 22. srpnja došli su do američkog nosača zrakoplova USS Truman i flote ratnih brodova koje ga prate. Pokušali su navodno spriječiti njegovo kretanje. Očito da se stvari pokušavaju zakomplicirati i u našem susjedstvu. Hrvatska je članica NATO saveza, daje punu potporu svim ostalim zemljama članicama NATO saveza. Trumanu su se pridružili NATO-vi brodovi iz Turske, Grčke, Italije, Španjolske i SAD-a 25. srpnja, a 6 dana kasnije Global Hawk, jedan od najvećih američkih špijunskih aviona, satima je patrolirao iznad Jonskog mora. Jedna je talijanska fregata nakon toga počela pratiti ruski razarač Admiral Tribuc, a druga rusku krestaricu Varjak. Usto stalno su ih nadljetali mornarički avioni P-72. Sve to nije znak za pojačati hrvatsku patrolu. Nadzor je stalan, hrvatska vojska, hrvatska policija kontrolira naše granice u suradnji sa našim saveznicima. Na kraju priče Talijani su uspjeli istjerati ruske brodove, koji su u misiji ispunjavanja Putinove prijetnje u njihovom Sredozemlju dalje nastavili ploviti Jonskim morem. Patroliraju po Sredozemlju i jedna i druga strana, mislim i na NATO brodove i mislim na ruske brodove. Situacija kao što ova se može dogoditi. Ali dogod nema izraženih neprijateljstava,
kao što je otvaranje paljbe jedan od drugoga, dotle jednostavno možemo biti mirni. Jesu li ruski brodovi samo ispipavali NATO-ve položaje? Je li Italija samo htjela naglasiti svoju moć? To nije nikakva blokada Jadrana. Jedna krstarica, jedna razrač, jedan brod za, obavještani brod za prikupne električne podataka bi mogu blokirati udarnu skupinu sača aviona. Ne, to je jednostavno igra koju rade i obje strane, i Amerika i Rusija. To se zove shadowing, kada brodovi jedne države prate, bliski prate plovne sastave druge države. S druge strane, Talijani upozoravaju kako će se zemlje na Sredozemlju na slične scenarije morati priviknuti. I zato najavljuju da će sadašnju operaciju Sigurno more preimenovati u Sigurni Mediteran i proširiti svoje područje patroliranja dalje od same talijanske obale.